Zelbojkaški klub Invalida Marsonija ovo je 14. sezona od kako se natječu u prvenstvu Hrvatske, dok se pamti 2018. godina u kojoj su po prvi puta postali državni prvaci. Klub je osnovan 2005. godine te su 9 puta osvojili drugo mjesto, baš kao i u prošloj sezoni. U ovogodišnjem prvenstvu odigrali su 10 utakmica u sjevernoj skupini prvog dijela natjecanja, te s 9 pobjeda i jednim porazom drže prvo mjesto. Isti omjer ima i drugoplasirana Hvidra Osijek, od koje su s 3-1 doživjeli taj jedini poraz u prvenstvu. Zato su Brođani s istim rezultatom dobili Osječane na svom terenu, s kojim su u Ligi za prvaka prenijeli isti broj bodova. Upravo dva slavonska kluba jedina mogu i u ovoj sezoni zaprijetiti aktualnom prvaku Zagrebu, s kojim će se sastati u Ligi za prvaka. Zagreb dva puta, da, i Knin i Zadar. A to će biti dobro utakmice. To naročito ova protiv Zagreba. Oni su nam stalno veliki protivnici, ali dobra ekipa. A ja sam rekao, kad smo bili te 2018. prvaci Hrvatske, ja sam rekao, bit će nam teško obraniti. Teško će nam obraniti, jer oni su sada se toliko napalili, naložili. Ne samo oni, tu je sad i Knin se naložio, pa Zadar. I tako da bilo nam je teško i nismo uspjeli obraniti ovo prvo mjesto, bili smo drugi. Za razliku od prijašnjih sezona, odbojkaši Marsonije u ovogodišnjem prvenstvu u igračkom kadru imaju samo jednu promjenu. Klub je napustio Semir Bašić, koji se vratio u Maglaj, dok je njegova zamjena Zvjezdan Mandurić. On je iz Zenice, tu se u Lipik se oženio, pa eto, odmah smo mi to čuli za njega i odmah smo ga pozvali i evo, došao je dečko, mlad je, još malo mu fali mu malo iskustva, ali predispozicije i za godinu, dvije dana, samo ako nastaje rad, bit će isto vrhunski igrač i evo, i da kad bi mi našli možda još jednog dvojicu mlađih, bit će opet svega. Do sada su iz Marsonije Željko Brica i Mato Jagić bili stalni članovi reprezentacije Hrvatske, dok je Brica nastupio i na svjetskim prvenstvima. Uz Mikajevića, Miščančuka, Mandurića, Bricu i Jagića, od igrača koji su stalno na parketu u klubu su još Nedžad Delić iz Maglaja, pa Vladimir Mišković i Ilija Ilak, dok je trener Ivo Anušić. U prvom kolu Lige za prvaka Brođani su ove subote trebali biti domaćini preostalim klubovima koji su izborili nastup u ovom natjecanju. Pa da, vidite, to smo planirali to prvo kolo da bude kod nas 4. travnja, ovdje bili mi domaćini, međutim, evo vidite, dogodilo se ovo, kako bi ja rekao, zlo. I hvala će to proći sve, pa ćemo moći nastaviti igrati. Već nam je dosadno postalo, jer mi imamo 3 puta tjedno treninge i to nama sad puno fali. Jel te? I ono, u mirovini smo, kod kuće smo, to smo većinom amputirci, imamo mi 6 amputiraca kod nas u ligi, tako da mi ne možemo neke poslove velike raditi, tako da nam je ovaj sport i te treninzi, to nam dođe super. U savezu, s obzirom da sam povjerenik lige, imamo planove, imamo varijante A, B, C, D, pa ćemo vidjeti sad šta će biti, kad ćemo nastaviti. Plan je neki, možda i čak i u 6. mjesecu, do kraja 6. ako ne. Zadnja varijanta je po uzoru na stojeću odbojku da ćemo proglasiti trenutno stanje, jer jednostavno sve zavisi dokad će ova pandemija potrajati. Ove godine su 2. i 3. svibnja trebali biti održani 21. tradicionalni sportski susreti Bljesak, u sklopu kojih je i vrlo jaki međunarodni turnir u sljedećoj odbojci. Zbog trenutne situacije u svijetu i Hrvatskoj s epidemijom, teško je da će se ovogodišnji sportski susreti Bljesak i održati. Pa tako je, da, evo, ove godine u sklopu trebao je biti 21. međunarodni sportski susret i Bljesak, to isto kako je sad situacija. Mislim, mi radimo na organizaciji i dosta smo toga već i napravili, ali vjerojatno s obzirom na situaciju teško da će to biti, ali evo, iskoristit ćemo prvu priliku čim prođe ova situacija pa ćemo napraviti. Možda ne u onom obujmu kako smo mislili, ali u svakom slučaju da nastavimo tradiciju, to ćemo također održati. Izdvojimo da u Ligu za prvaka Zagreb kreće sa sve 4 pobjede koje je donio iz prvog dijela natjecanja, dok su Marsonija i Hvidra Osijek na omjeru 3 pobjede i 1 poraz. U borbu za vrh još se može umiješati Knin, koji je na 2-2, dok su bez bodova u Ligi za prvaka Zadar i Vukovar. Prema tome, do kraja natjecanja ostalo još samo 6 utakmica, a hoće li se one uopće i odigrati, za sada nije poznato.